Moj djed je bio Stjepan, evo, rodio sam se na Svetoga Stjepana, ali službeno, zapravo nisam upisan na taj dan, zapravo današnji dan, nego 2. siječnja, jer tamo gdje sam se ja rodio, u mom selu Zavojane, je bio veliki snijeg i onda, naravno, otac nije mogao u Vrgorac, gdje je bio matičar, pa je onda on imao slobodu reći kad sam se ja rođen, a inače je bio to tako običaj, tako da sam ja zapravo mlađi od samoga sebe. Jel? Dakle, tim zanimljivostima u tvom životu nikad kraja niti početka. Krenulo je već od samog početka. Je, iako nije tako izgledalo, jer tamo gdje sam ja rođen, u to vrijeme nije bilo ni telefona, ni struje, ni ceste, ni ničega.